vlagi, nešto se tu dogodilo i onda se počeo lagano pušiti. I sad vidim da mi s ovim drugim kablom nešto nije baš idealno sve, međutim, tako jedna situacija se vraća natrag. Roger, Juliet November 58, Sugar Charlie, thank you, 73. You are that, 9 America, 0 Zanzibar, 9 Alpha, 0 Zulu. Seek a contest, 9 America, 1. Hotel Sugar 0 Zulu Delta, X-ray 5915. Thank you, Echo 7DX. Okay, 515. The winner of this plaque is 9 Alpha 8 Alpha and 9 Alpha 5 Kilo. Malo, ja se moram prevezati. Svaka čast, Vlado. Ja sam Krešo, 9,5 kilo i ja sam autor ovog programa takozvanog DX-Log.net koji već jedan dio vas je vidio, jedan dio možda čuo. Za Krešu. Kad kažeš Krešo, sjetimo se njega, jer to je jedan i jedinstven, naš Krešo. Počeo je kao i većina od nas, klinci koji su ulaskom u lokalni radio klub otkrili jedan sasvim novi svijet i raširenih očiju upijali sve do čega su mogli doći. Prve veze, nova poznanstva i neki dotad nepoznati horizonti pratili su nas kroz mladost i odrastanje. Krešo se već na početku istaknuo kao vrstan operator, ali i puno više od toga. Odličan organizator, neodoljiv motivator i netko tko bi u svakom cilju vidio samo još jedan izazov. Postao je i predsjednikom radio kluba Nikola Tesla u rodnom Bjelovaru. U Zaboku, gdje je živio s obitelji, ni lokalni klub nije imao mira. Na čelu s predsjednikom Krešom, klub se probudio iz višegodišnjeg sna i oživio u punom smislu te riječi. Ne smijemo zaboraviti ni Krešin mandat predsjednika Hrvatskog radioamaterskog saveza. Bile su to godine obilježene dobrim rezultatima u svakom pogledu, entuzijazmom i nadasve pozitivnom energijom, jer Krešo nije znao i nije mogao drugačije. Kao vrstan programer profesionalno je bio vezan uz računala, a svoje silno znanje dijelio i s nama. Ono po čemu će ga pamtiti velik broj radioamatera svijeta, njegovo je malo remek djelo. Računalni program DX-Log, koji se vrlo brzo svrstao uz bok do tada neprikosnovenim programima. Volio je i natjecanja i s njim nije bilo lako. Volio je i pobjeđivati. Zajedno s kolegama iz kluba godinama je bio neprikosnoven u našim lokalnim natjecanjima, a u međunarodnima je ostavio itekakav trag. 3 puta je sudjelovao na svojevrsnoj radioamaterskoj olimpijadi, gdje su se sudarali ponajbolji svjetski operatori. Svakako pamtimo 7. mjesto osvojeno u Brazilu, najbolji rezultat koji su do danas postigli operatori iz Hrvatske, a posljednji put prošle 2018. godine, kad ga ni teška bolest nije mogla omesti u tome. Kao kruna svega što je uradio u našem pokretu, nedavno je stigla i vijest da je nominiran za prijam u radioamatersku kuću slavnih. Ne sumnjamo da će postati prvi Hrvat u tom elitnom društvu. Jedan kratak i bogat život prekinut je 27. veljače. Krešo je zauvijek sklopio oči, ali nije otišao. Njegov duh i njegovo djelo živjet će s nama i dalje, jer njega se naprosto ne može zaboraviti. Tog vječnog dječaka, zaraznog osmijeha i neiscrpne energije. Minuta šutnje nije dovoljna. Trebalo bi šutjeti mnogo duže. Previše nam je dao. Adio, Krešo.